Pavitropana Ekadaši iz Bhavišya Purane. Šri Judištira Maharađa reče: O Madhusudana, o ubojice demona Madhua, molim te budi milostiv, opiši mi Ekadaši koji nastupa za vrijeme svjetle 14-dnevnice mjeseca Šravana, srpnja, kolovoza. Gospodin Šri Krišna odgovori: Da, o kralju, rado ću opisati te slave, zato što i samim slušanjem o ovom svetom Ekadašiju osoba stječe milost kao da je izvršila žrtvovanje konja. U zoru Dvapara Juge živio je kralj po imenu Mahadžita, koji je vladao kraljevstvom Mahismati Purijem. Zato što nije imao sina, cijelo mu se njegovo kraljevstvo činilo neobično tužnim. Oženjen čovjek koji nema sina ne može postići nikakvu sreću u ovom ili sljedećem životu. Sanskritska riječ za sina jest putra. Pu je ime za određeni pakao, a tra znači osloboditi. Tako riječ putra znači osoba koja oslobađa od pakla po imenu Pu. Zato bi svaki oženjen čovjek trebao imati barem jednog sina i pravilno ga odgajati. Tako će biti oslobođen od paklenog uvjetovanja života. No, ova instrukcija ne odnosi se na ozbiljne sluge gospodina Višnua ili Krišne, jer gospodin postaje njihov sin, otac i majka. Nadalje, Čankadža Pandita kaže: Tya mata pita džyanam dharmo brata daya saka santih patni kšama putra sadete mama vandahavaha. Istina je moja majka, znanje je moj otac, moje djelatnosti su moj brat, ljubaznost je moj prijatelj, smirenost je moja žena, a oproštaj je moj sin. Ima ih 6 članova moje obitelji. Između 26 odlika gospodinovog bakte, oproštaj je najviši. Stoga se bakta treba dodatno truditi kako bi razvio ovu odliku. Ovdje Čankaja kaže: Oproštaj je moj sin. I zato gospodinov bakta, čak i ako je na putu odvojenosti, može svetkovati putrada Ekadaši i moliti da dobije ovog milostivog sina. Dugo vremena ovaj kralj je pokušavao dobiti nasljednika, ali bez uspjeha. Vidjevši da mu godine prolaze bez uspjeha, kralj Mahadžita postao je izuzetno nervozan. Jednog dana okupio je svoje savjetnike i rekao: Nisam počinio nikakav grijeh u ovom životu, a u mojoj riznici nema nepošteno stečenog bogatstva. Nisam oduzimao ponude bramanama i polubogovima. Kad sam poveo ratove i pokorio kraljevstva, slijedio sam pravila i principe ratovanja i zaštitio ljude kao da su bili moja vlastita djeca. Kaznio bi svoje rođake ako su prekršili zakone, a ako je moj neprijatelj bio dobar i religiozan, prihvaćao sam ga. Od 2 put rođene duše, iako sam religiozan i odani sljedbenik vedskih standarda, moj dom je još uvijek bez sina. Ljubazno vas molim, recite mi razlog. Slušajući, kraljevi savjetnici Brahmane međusobno su raspravljali o ovoj temi, a za dobrobit kralja posjetili su mnoge ašrame velikih mudraca. Na kraju su došli do mudraca koji je bio pročišćen i samozadovoljan i koji se strogo pridržavao zavjeta posta. Potpuno je kontrolirao svoja osjetila, pobijedio je ljutnju i bio je upućen u vršenje propisanih dužnosti. Zaista je ovaj veliki mudrac bio ekspert u svim zaključcima Veda i čak je produžio svoj životni vijek u gospodina Brahme. Njegovo ime bilo je Lomaša Rishi i znao je budućnost, prošlost i sadašnjost. Poslije svake kalpe koja je prošla, jedna dlaka s njegovog tijela bi opala. Jedna kalpa ili 12 sati gospodina Brahme jednaka je 4 milijarde 320 milijuna godina.
Svi kraljevi savjetnici Brahmane radosno su mu pristupali jedan po jedan i odavali mu dužno poštovanje. Očarani ovom velikom dušom, savjetnici kralja Mahadžita iskazali su mu poštovanje i s velikim poštovanjem mu se obratili. Samo zbog velike sreće, o mudrače, dopušteno nam je da te vidimo. Lomaša Riši, vidjevši kako se mu klanjaju, odgovori: dopustite mi da znam zašto ste došli. Zašto me hvalite? Učiniti ću sve da riješim vaše probleme, jer mudraci poput mene imaju jedini interes pomoći drugima. Ne sumnjajte u to. Lomaša Riši je imao sve odlike zbog kojeg je bio gospodinom Bhakta. Kao što je rečeno u Šrimad Bhagavatamu 5.8.12, Jasyasti bhaktir bhagavati akinčana sarvair gunairs tatra samasate suraha harav abhaktasya kuto mahad guna manorate nasati davato bahihi. U onome koji je usavršio svoju devocijsku službu prema Krišni, sve dobre odlike Krišne i polubogova se manifestiraju. Štoviše, onaj koji nema devociju prema vrhovnoj božanskoj osobi, nema dobre odlike jer je u mentalnim špekulacijama materijalne egzistencije, koja je vanjska odlika gospodina. Kraljevi savjetnici rekoše: došli smo tebi, o veliki mudrače, da te pitamo za pomoć u rješavanju ozbiljnog problema. O mudrače, ti si kao gospodin Brahma. Uistinu, nema boljeg mudraca u cijelom univerzumu. Naš kralj Mahadžita nema sina, iako je suzdržan i štiti nas kao da smo njegovi sinovi. Vidjevši ga tako nesretnog, jer je bez sina, i mi smo postali veoma nezadovoljni. I zato smo, o veliki mudrače, zašli u šumu vršiti brojne strogosti. Tako smo srećom došli do tebe. Svačija želja je da postane uspješan baš kao i ti. Zato te ponizno molimo da nam kažeš kako da naš kralj dobije sina. Čuvši ovu iskrenu ispovijest, Lomaša Riši se na trenutak zadubio u duboku meditaciju i sagledao kraljev prethodni život. Onda je rekao: vaš vladar je u prijašnjem životu bio trgovac i osjećajući se bogatim počinio je smrtni grijeh. Putovao je u mnoga sela kako bi prodavao svoju robu. Jednom je u podne, na dan nakon Ekadašija, koje dolazi za vrijeme 14-dnevnice mjeseca Džiška, Trivikrama Sviban Lipanj, ožednio dok je putovao iz mjesta u mjesto. Došao je na prekrasno jezerce na rubu sela. Kada je htio piti, došla je krava sa svojim tek otaljenim teletom. Oboje su također bili žedni jer je vrućina bila izuzetno jaka, ali kada su krava i tele počeli piti, trgovac im je bezobrazno pokazao da odu i sebično se napio. Ova uvreda protiv krave i njezinog teleta rezultirala je tim da vaš kralj bude bez sina. Ali dobra djela koje je počinio u prošlom životu dali su mu vladavinu nad mirnim kraljevstvom. Čuvši sve ovo, kraljevi savjetnici su rekli: o glasoviti mudrače, čuli smo da se u vedskim spisima spominje da osoba može poništiti svoja grešna djela stječući milost. Molimo te, budi milostiv pa nam reci što naš kralj mora učiniti kako bi poništio grijehe. Molimo te, budi milostiv prema njemu kako bi se mali princ rodio u njegovoj obitelji. Lomaša Riši reče: postoji Ekadaši zvan Putrada, koji nastupa za vrijeme svjetle 14-dnevnice mjeseca Šravana. Na ovaj dan svi, uključujući vašeg kralja, trebate postiti i cijelu noć ostati budni, strogo poštujući pravila i principe. Onda trebate dati kralju sve dobrobiti koje ste stekli ovim postom. Ako slijedite moje upute, on će sigurno biti blagoslovljen dobrim sinom. Kraljevi poslanici su bili zadovoljni ovim odgovorom i ponudili su mu svoje ponizno obožavanje. Kada se mjesec Šravana približio,
kraljevi savjetnici sjetili su se savjeta Lomaša Rišija i prema njihovim napucima svi su građani Mahišmati Purija, kao i sam kralj, počeli post na Ekadaši. Sljedećeg dana na Dvadaši stanovnici su mu ljubazno dali svoje stečene dobrobiti. Pod snagom svih ovih blagoslova kraljica je ostala trudna i rodila najljepšeg sina. O Judištira, gospodin Krišna zaključi: Ekadaši koji nastupa za vrijeme svijetle 14-dnevnice mjeseca Šravanam postao je po tome poznat kao Putrada, najbolji od sinova. Tko god želi sreću u ovom svijetu, svakako treba postiti od žitarica i mahunarki na ovaj sveti dan. Zaista, tko samo čuje ove slave o Putrada Ekadašiju, u potpunosti se oslobađa grijeha, blagoslovljen dobrim sinom i sigurno dostiže rajske planete nakon smrti. Tu završava priča o Šravana Šukla Ekadašiju ili Putrada Ekadašiju iz Bhavišya Purane.